Nemanja Stojčev, frizer, učesnik takmičenja, osvajač brojnih nagrada, preduzetnik. Frizerskim poslom bavi se oko pet godina. U kategoriji Slobodan stil, pobedio je na takmičenju frizera Niška Priča. Profesionalizam na prvom mjestu, opora toga i poslovanje, da napravim, ja sam taj dečiški mi je taj neki da napravim brand u Pirotu. I vidjet ćemo kako će se odvijati stvari, međutim za sada ide sve ok, sve je dobro, pa ćemo vidjeti u nastavku. O, što se tiče manifestacije Niške priče, to je bilo održano takmičenje u Nišu, gde smo, konkurencija je bila jaka, mislim da je bilo dan, sad baš ono dva mislim da je bilo učesnika i nakon toga o, sve je bilo, da kažem, u dobrom, u dobrom, dobra organizacija pre svega, konkurencija je bila jaka i ja sam vjerovao u pobjedu. Nemanja ima dugogodišnju saradnju i sa drugim organizacijama, a i edukator je u Akademiji Oxford. Mislim da je ovo druga ili treća godina saradnje sa Akademijom Oxford. Za sada je, ide sve u najboljem smjeru, a, odlično se pokazala ta saradnja, interesovanja su актуелна, има и хвала богу и туј гледам да да дам и себе, да не е само то со са поседног аспекта, веќе да дам и себе, да им покажем на најболи многу начин и да пошто желиме да поседимо и као град студентски град, планирам тоа да да, у неки много да, то, да, то да на неки многу бољи ниво да тоа да се подигне на неки веќе ниво. planira da proširi svoj posao, a i da konkuriše kod nemačke organizacije HELP. Kažu da su se menjala vremena, frizure, ali i cene. Nemanja poziva muški deo populacije da posjete njegov salon Chill Place u ulici Srpskih vladara 148.